Stravična nesreća desila se u ranim jutarnjim časovima na autoputu u Okučanima u Hrvatskoj. Do nesreće je došlo kada je vozač iz nepoznatih razloga izgubio kontrolu nad kamionom, nakon čega se teretnjak prevrnuo. Prema nezvaničnim informacijama poginuli i povrijeđeni su državljani Sirije, a pretpostavlja se da ih je vozač ilegalno prevozio. U kamionu koji se prevrnuo bile su bale papira, svaka preko tonu teška, a u tovarnom dijelu nalazili su se migranti, koji su prema riječima očevidaca nakon prevrtanja ispadali kroz krov. Među povrijeđenima su uglavnom bili mlađi ljudi, među kojima i dvoje djece. Vatrogasni komandir iz Okučana Milan Vučković, koji je sa svojim ljudima među prvima došao na mjesto nesreće, opisao je šta su zatekli. Tu je u biti došlo do, kamion se kretao sjevernom trakom, došlo je vjerojatno ili je zaspao vozač i u konačnici došlo je do bočnog prevrtanja vozila koje je probilo zaštitnu ogradu i prešlo je na južni trak. U konačnici kad se vozilo prevrnilo, tu je došlo u biti kroz krov je većina tih putnika po našim saznanjima, koliko smo dobili na terenu da ih je bilo 23, u biti većina je njih izletila u biti kroz krov. Dok je ovaj drugi dio, vjerojatno koji je bio na nekakvoj drugoj strani vozila u ovoj doljnoj, više nastradao ili na njih pao onaj teret od zgora i u konačnici njima nije bilo spasa. Na terenu je bilo 12 ekipa hitne pomoći koji su povrijeđene prevezli u bolnice u Novoj Gradiški, Slavonskom Brodu i Pakracu. Pacijent koji je hitno operiran prilikom dolaska, osim amputacije ruke, ima on još i druge udružene ozljede. Sada je nakon operacije stabilno i on više nije životno ugrožen. Drugi pacijent koji je također bio životno ugrožen i koji je smješten odmah u jedinicu intenzivnog liječenja, ali nije zahtijevao hitnu operaciju, je nešto stabilnije i nešto u nešto boljem stanju nego prilikom prijema. Policija je obavila uviđaj pod nadzorom opštinskog državnog odvjetništva kako bi se utvrdile činjenice i okolnosti pod kojima se dogodila saobraćajna nesreća te identitet stradalih i povrijeđenih.